Zemaljski muzej Bosne i Hercegovine i ove godine organizira zimsku školu muzeologije za svoje najmlađe posjetioce. Trajeće od 16. do 20. januara. Škola prima 21 polaznika, a prednost imaju djeca koja do sada nisu učestvovala. Petodnevna zimska škola muzeologije prilagođena je djeci od 7 do 13 godina. Najmlađi se raduju druženju i novim saznanjima o muzejskim sadržajima. Učesnici će u edukativnim radionicama učiti o podvodnoj fotografiji, svijetu ajkula i ptica te o tradicionalnim dječjim igrama. Naši učesnici i učesnice će biti u prilici da vide neke stvari koje ne vide obični posjetioci, odnosno oni će ući iza kulise, tako da će raditi sa konzervatorima u konzervatorskim radionicama, sa taksidermistima, će učiti kako se to prepariraju predmeti, zatim ulazit će u depoje gdje se smještaju predmeti, u dokumentaciju, gdje će učiti kako se to dokumentuju muzejski predmeti. Mali kustosi nakon uspješne misije dobit će diplome i zajedničku izložbu.